administrativni status nepravomoćnosti današnje presude, to presuda Čačićevoj političkoj karijeri. S obzirom na to da se vlada navodno zauzima za visoke etičke kriterije i da ih nemilosrdno primjenjuje na druge ministre i ostale dužnosnike, DC od premijera Zorana Milanovića traži i da sada primijeni te iste kriterije. 19 udruga potpisnica platforme 112 za hrvatsku vladavine prava zatražilo je danas Čačićevu ostavku. Među potpisnicima zahtjeva među ostalim su Centar za mirovne studije Dokumenta, Forum za slobodu odgoja, GONG, Mreža mladih Hrvatske i Transparency International Hrvatska. Slušate Dnevnik Hrvatskog radija. Sklopu radnog posjeta zemljama koje sudjeluju u provođenju Dunavske strategije u Osijeku su danas boravili potpredsjednik vlade Branko Grčić i veleposlanik Europske unije u Hrvatskoj Bogdan Noš. Izvješće je Kronosovih. U osječkom poduzetničkom inkubatoru BIOS danas je položen kamen temeljac za izgradnju nove modularne hale ukupne vrijednosti 1,4 milijuna eura. Nova hala sufinancirat će se sredstvima iz fondova Europske unije, odnosno programa IPA komponente 3C za regionalnu konkurentnost od milijun eura, dok će ostatak osigurati grad Osijek i BIOS. Kamen temeljac položili su povjerenik Europske unije za regionalnu politiku